Nakon što je 5. svibnja Svjetska zdravstvena organizacija izjavila kako COVID-19 više ne predstavlja izvanrednu globalnu opasnost za zdravlje, Hrvatski zavod za javno zdravstvo predložilo je ministru zdravstva Viliju Berošu proglašenje kraja epidemije koronavirusa u Hrvatskoj. Proglašenje kraja epidemije bolesti COVID-19 u Hrvatskoj temelji se na do danas stečenim spoznajama o virusu, virulenciji, posljedicama bolesti te mogućnostima zaštite populacije, tako da u ovom trenutku nema više potrebe za mjerama koje se propisuju u samim uvjetima epidemije. Stoga predlažem Vladi donošenje odluke o proglašenju prestanka epidemije bolesti COVID-19 uzrokovane virusom SARS-CoV-2. Ministarstvo zdravstva je taj prijedlog proglasilo utemeljenim, a Vlada je danas na sjednici donijela odluku o proglašenju prestanka epidemije bolesti COVID-19 uzrokovane virusom SARS-CoV-2. Stožer je donio ukupno 530 odluka, a danas će, budući nakon proglašenja prestanka epidemije, više nema razloga da o nužnim epidemiološkim mjerama odlučuje Stožer civilne zaštite, se donijeti 531. kojom će se ukinuti jedina odluka koja je još na snazi, a to je ona o nužnoj epidemiološkoj mjeri korištenja medicinskih maski ili maski za lice. Prvi slučaj zaraze koronavirusom u Hrvatskoj je zabilježen 25. veljače 2020. a prvi smrtni slučaj 18. ožujka iste te godine. Današnjom odlukom Vlade, ističu stručnjaci, virus neće nestati, ali opasnost nije ista kao ona s početka pandemije. Sukladno procjeni Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i dosadašnjim spoznajama o bolesti COVID-19, ista će najvjerojatnije trajno biti prisutna u populaciji manjim ili većim intenzitetom. Očekuje se da će nove podvarijante virusa moguće biti zaraznije od prethodnih, ali i manje virulentne, te će se praćenje epidemiološke situacije nastaviti istim kapacitetima i intenzitetom. Iz Vlade su građane podsjetili kako prestankom stanja pandemije imaju rok od 30 dana kako bi svoje istekle dokumente zamijenili važećim. Proglašenjem prestanka epidemije građani svoje istekle isprave moraju zamijeniti novima u roku od 30 dana, preciznije u roku od 30 dana trebaju podnijeti zahtjev za izdavanje novih isprava i tu je važno napomenuti da je jedina obvezna isprava osobna iskaznica, dok putovnica i vozačka nisu obvezne osim za potrebe za koje su namijenjene. Premijer Andrej Plenković se na sjednici zahvalio svima koji su mukotrpno radili na suzbijanju ove zdravstvene krize, te je izrazio sućut obiteljima umrlih od ove bolesti, kojih je više od 18.000. Tako, 3 godine nakon početka pandemije, maske, ali i ostale mjere zaštite odlaze u povijest.